静岡も。Jučerašnjem boravku na području Livna i imali ikakvih konkretnih dogovora s obzirom da ste bili s gospodarstvenicima? Evo, prije svega dozvolite da se zahvalim na gostoprimstvu gradonačelniku Čondriću i njegovom timu, ali isto tako gospodinu Čoviću i gospođi Krišto na ovom, evo već dvodnevnom boravku u Livnu i gostoprimstvu koje su mi ukazali. Dakle, teme naših razgovora u protekla dva dana bile su razne, dobrim dijelom vezane uz energetski sustav, Buško jezero i izazove s kojima se susreće lokalna zajednica u kontekstu odnosa sa Hrvatskom elektroprivredom. Naša poruka tu je jasna, Republika Hrvatska kao vlasnica, 100% vlasnica Hrvatske elektroprivrede učinit će sve u narednom razdoblju da odnosi Hrvatske elektroprivrede sa gradom Livnom, ali i Tomislavgradom budu što je moguće bolji i u tom kontekstu otvorili smo teme pitanja naknade prema jedinicama lokalne samouprave. Držimo da tu naravno u skladu sa pozitivnim zakonskim propisima Hrvatske elektroprivrede da treba učiniti sve da se eventualno nepovjerenje koje je tijekom godina nastalo po pitanju te naknade ukloni. Gradonačelnik Čondrić je izašao s inicijativom da se otvori prostor u gradnji mjernog uređaja kojim bi se zapravo definirao jedan drugi, a zakonski prihvatljiv način obračuna. Ja osobno nemam ništa protiv toga i prenijet ću pozitivne dojmove po ovoj inicijativi i prema menadžmentu Hrvatske elektroprivrede. Što se tiče suradnje oko Buškog jezera, ono što je jučer u obilasku se nametnulo kao tema je zapravo i potencijalan razvoj drugih sadržaja oko ovog jezera, budući oni ne postoje, s obzirom na činjenicu da želimo što je moguće više relaksirati i poboljšati odnose između Hrvatske elektroprivrede i Livna, držimo da zapravo tu svaka pozitivna inicijativa je s naše strane dobrodošla i vjerujem da ćemo u narednom razdoblju, a s obzirom na činjenicu da je trenutno u izradi i razvojna strategija grada Livna, o čemu me gradonačelnik obavijestio, naći način da oplemenimo i to područje. Današnji razgovor sa gospodarstvenicima s područja Livna otvorio je čitav niz perspektiva. Jedan od izazova s kojim se susreću je pitanje graničnog prijelaza Kamensko. To je tema s kojom ću razgovarati sa svojim kolegicama i kolegama na vladi
na užem kabinetu u srijedu prinijeti zapravo čitav niz pitanja koje su se nametnule na ovom sastanku. S druge strane, bilo mi je drago upoznati i proizvođače, nadaleko poznate proizvođače iz prehrambene industrije sira, odnosno mesnih prerađevina, koji, kako sam shvatio, u narednom razdoblju dodatno šire svoje kapacitete, ali isto tako i pozitivne primjere iz prerađivačke industrije. Ono što nam je potrebno i za čim ćemo ići je dodatno povezivanje poduzetnika iz Republike Hrvatske iz područja grada Livna, odnosno županije. Naša ideja je tu vrlo jasna. Podržavamo sve one projekte koji će donijeti povećanje zaposlenosti na ovim područjima, jer nam je to u osobitom interesu u Republici Hrvatskoj da naši ljudi na području Bosne i Hercegovine napreduju, šire svoju poduzetničku aktivnost i u konačnici postižu što je moguće bolje rezultate. Tu ćemo na sve moguće načine tražiti kako im i pomoći. Koliko je po vama izgledno vraćanje nadležnosti graničnom prijelazu Kamensko kakav je nekad imao, odnosno kategoriju, jer to je rak rana ovdašnjeg gospodarstva? To sam shvatio i adresirano je više puta i jučer tijekom naših razgovora i danas s poduzetnicima, s konkretnim primjerima izazova, da ne kažem problema s kojima se susreću. Definitivno ću prenijeti te poruke, kako sam rekao, prema kolegi Božinoviću, odnosno prema kolegama i kolegicama u vladi. Nije riječ o pitanju koje je u nadležnosti Ministarstva gospodarstva, međutim shvaćam da zapravo problemi koji se javljaju onemogućuju jednu normalnu, efikasnu i robnu razmjenu i u konačnici stvaraju dodatne troškove poduzetnicima, a to je ono što u duhu dobre suradnje želimo izbjeći. Koliko ste zadovoljni posjetom, pregovorima, razgovorima, natuknicama, obećanjima? Pa evo, doista moram priznati, ovaj dvodnevni posjet ministra Ćorića ispred Vlade Republike Hrvatske i posjet predsjednika doktora Čovića, osobno doista zadovoljstvo. Još jednom im zahvaljujem na volji i vremenu koju su odvojili. Na tom tragu smo razgovarali još i prije i evo do ovog susreta je došlo. Mi smo već sinoć imali nekakvu radnu večeru gdje smo artikulirali nekakve teme od interesa grada Livna. Naravno, evo danas smo nastavili to ovdje u prostorijama gradske uprave. Artikulirali smo tematiku koja se veže za prostore Livna koji je naslonjen na Republiku Hrvatsku. Potencirali smo tematiku Buškog jezera, odnosno odnosa grada Livna i općine Tomislavgrad sa Hrvatskom elektroprivredom. Znamo svi da se ovdje već dugo priča o nedostatnim, odnosno malim naknadama. Ministar je upoznat sa svim i doista iskazuje dobru volju da zajednički sjedemo i nađemo prostor za po zakonskim okvirima i propisima za definiranje nekakve naknade gdje bi obje strane našle svoje zadovoljstvo. Između ostalog, razgovarajući i sa stručnjacima iz domene energetike, bilo je prijedloga da se ide i sa ugradnjom vodomjera u području Lipa, u području Ponora, prema hidroelektrani Orlovac, gdje bi mi točno znali koliko vode prolazi i tako da prema tome možemo raditi i svoj nekakav obračun tih sredstava koja trebaju biti uplaćena na račun grada Livna i općine Tomislavgrad. Između Livna i općine Tomislavgrad postoji nekakav prijepor oko omjera raspodjele te naknade, ali to je na nama da definiramo i stavimo u nekakve realne i pravične okvire. I evo, doista, kažem, to smo govorili i ranije, iza toga stojimo i nastojat ćemo da tu Livno, znači, i općina Tomislavgrad dobiju, nadajmo se, veće naknade od Hrvatske elektroprivrede. Ono što muči sve Livnjake i naše gospodarstvenike je druga tema koju smo apostrofirali je granični prijelaz Kamensko. Znamo da je u toj prekategorizaciji izgubilo nekakvu poziciju koju je imalo prije. Želja nam je to opet vratiti u nekakve okvire da može se ostvarivati transport robe. Čuli smo, prehrambeni proizvodi moraju ići ili na Gradišku ili dolje Bijaču. Nije logika da tu pol sata od granice Kamenskog naši proizvođači ne mogu prevesti svoje proizvode. I kažem, to su nekakve teme koje izlaze izvan resora ministra Ćorića, ali evo, on je primio na znanje i prenijet će svojim kolegama i Vladi Republike Hrvatske. Isto tako i
transport putnika, vidimo da u zadnje vrijeme dosta često su gužve, detaljne provjere i tako, osobito u turističkoj sezoni, to je problem, a mi želimo razviti turizam i u Livnu, otvoriti relaciju sa Dalmacijom, jer u ljetnim mjesecima puno turista dolazi. Jedan dio tih turista definitivno mi želimo usisati na naše područje da vide i ovaj naš kontinentalni turizam. Mislim da tu možemo puno ponuditi. Jedna od strategije razvoja Livna ići će sigurno i u smjeru intenzivnijeg razvoja turizma. Danas, što je meni osobito zadovoljstvo, imali smo ovdje sastanak sa nekoliko naših gospodarstvenika i doista susretljivošću ministra to smo napravili, gdje su svi gospodarstvenici predstavili svoje djelatnosti iz kojih dolaze, svoje probleme, svoje relacije sa Republikom Hrvatskom i to je definitivno put kojim ćemo raditi i nastojati otklanjati one probleme koje možemo. A kažem, dolazi vrijeme kad će biti uspostavljen Schengen, to će roditi vjerojatno nekakve još jače probleme, ali evo zajedničkom komunikacijom, dobrom voljom, mislim da smo na dobrom putu da to rješavamo sve na interes razvoja gospodarstva, naših gospodarstvenika i Livna cjelokupno kao jednog kraja sa velikim potencijalom.